ste za Rimac? Ja mislim da je najprije pitanje kako to ponašanje nekog još samo formalno, tako još neko vrijeme, predsjednik Republike, čovjek koji je prestao biti predsjednik Republike, čim se pojavio na glavnom odboru SDP-a, stao se na stranu jedne stranke, krši sve ustavne propise, temeljna načela našeg ustavnog poretka, zakone, prijeti kaznenim progonom, mislim da je pravo pitanje kako uopće neko tako može biti odgovoran u dužnosti. U Hrvatskoj čija bilanca bila nula dok je bio premijer, još gora je, ali doslovno ništa je dobro predsjednik Republike, ove 4,5 godine vidjeli smo samo vulgarnost, primitivizam, snižavanje političke kulture, govor mržnje i ovakve optužbe u kojima u biti vrlo jasno govori kako bi on instrumentalizirao tijela kaznenog progona, na zadnju razliku od njega, naša politika borbe protiv korupcije, snaga i neovisnost, nepristranost i zakonito djelovanje pravosudnih institucija. I to su dva svijeta, gdje Hrvatske, tu se nam ništa ne može uopće niti usporediti. Biti je sramota za Hrvatsku da ima ovako neustavno uplitanje u proces parlamentarnih izbora ovoga koji uskoro je bivši predsjednik.